A bila su one stare kuće, bila jedna zgradetna, eno ih sada na Poancu, tu su se skupljale omladina i staro i mlado i sve to tu živilo. E onda smo ih selili gore, napravili su kuću jednu, drugu, u tome smo izbjegli. Kad se zaratila vrata, se nismo ništa imali, živali smo u čačnoj kući. Dobro selo. Zovem se Vola Špil. Eto. I rođena sam u Gornjem Zabojcu. Djevojačka se prezivala Sinić Špire. Eto. I to ću reći još. I kad smo bili djeca, mi smo imali lijepo djetinstvo. Igrali se svačega. Sad ovo djetinstvo za ovu djecu nije kao prije u nas. E, šta bi... Onda sam radila, Boga mi sve. Sve sam radila što sam god mogla. Nije bilo ko danas. Čuvalo se i blago, kopalo se, oralo se. Ja se zovem Volaš Gojko. Čođa sam u selu Volaš. I pa da donjem Ratko. Moje selo je bilo malo selo. Oko 32 kuće su bile u tom mome mjestu gdje sam ja rođen. To je moje selo. Volaši su porijeklom Mađari. Porijeklom Mađarskog. Oni su naselili ovdje tri brata dolje u jednu bajića, potkovića se zove, to je bježalo dolje u jedan potak, to je bježalo od Turskog Zuma. Nakon jedno izvjesno vrijeme presele se malo Višnje. Onda opet nakon toga presele se sada, gdje sad još pored gdje su bliže vode, gdje mi voda za gdje vaši narodu za život u tome mjestu. Poslije toga narod se opet iseljavao već po četvrti put i ostali su u ovome mjestu, sada u kojem je mjestu. Tu je narod živio, tu se narod množio, ženio, udavao, školovao. Imali smo školu u tome našem mjestu gdje smo mi selo akcijama sebi radili. Puta nismo imali, radili smo puta, struju, vodu smo sebi dovodili. Uslov je bio malo teži za život. Nije smo od grada bili daleko. Ali smo sve ručno kopali, pravili, radili puteve, vodu, struju se vodu. Sve su to bili dobrovoljni prilazi koje je selo davalo da bi se moglo tu živiti, opstati. To je selo koje je samo najviše živjelo od stočarstva, poljoprivreda. Malo ko da radio u firmama, firme su bila malo dalje i tako da se nije moglo raditi u firmama, već živilo se od prirode i sa častom. To moje selo se nalazi u mjestu do Donjima Ratkova. To je Ratkovo postalo od jednoga čovjeka koji je bio u najmu, od nekoga bega. Od njegovog boravka kod Bega, od njega je Beg pitao šta bi ti, Ratko, sada najvolio? Pa ja bi ono što bi volio ne mogu ostvariti. Hajde čujem šta bi ti ostvario, a kad bi ti mogao? Pa, ne znam, siromak sam bio, u najmu sam i tako. A bi li ti volio da ti ja dam nešto da ti postaneš gazda? Kaže, ne znam šta bi ti meni dao. Dao bi ti da uzješiš konja, bijela konja uzješ i prođeš, ulicu poraniš oko 7 sati, 6-7 sati i da navrče. Koje god s konja kuda si prošao, to će se zvati tvoje. Međutim, on je tako to uradio i rad
Rakovo se dobilo ime po njemu zato što njemu bilo na Ratko i po Ratku je dobilo to mjesto Donje Ratkovo. Davnih godina ostalo. Svakako ja znam jednoga Juru Kovača koji je živio 100 godina. On je pripovjedao svoju ličanju na svojoj djeci. Kad su Kovači doseli, kako su doseli na Ratku. A da ja vama kazim, samo mogu vam kazati po onome što sam ja čuo i vidio. Kovač se na tromođu priuča i Ratkova. A Ratkovo je postalo, to ste čuli možda, od jednog Ratka Kneževića koji je rođen u Banjici. Po njegovoj zasluzi Ratkovo je postalo. Jer su njemu Turci to podarili po njegovoj zasluzi da osnije Ratkovo Donje i Gornje. A mi pripadamo Donjima Ratkovo. A čak Bolaši i nijesu poko tatarski Ratkovo. Jer Ratkovo se broji po rijeci koja ga dijeli i koja rijeka izvrije u Bjukčinu u Ivasu Banjicu. A Ratko je postavio granice između Miškovića, Sirara, Volaša, Međukića i Ešasipicu. To je Ratkovo pravo. Što neko govori, Ratkovo je i Sirnice, nije. Ratkovo je protešao je tamo dalje preko tamo Tičićima i Padovićima, što ja znam, to je Ratkovo cijelo. Donje Ratkova. Donje Ratkova samo ima preko 20 blizimena. To su Kneževići, Mačkići, Medari, Sirari, Miškovići, Volaši, Bajići, Đukići, Njatevići, Kragjevica i gore pretvore se preko Stražica. Sam morate odlučiti da je Ratkova naseljavana i to naseljavana poslije turske vlasti. Kad smo Turci dali da imamo svoje ozakonjeno mjesto koje nismo plaćali poreza nikada, za vrijeme Turske, jedino komunistička partija je Tito što sam želio da plaćao poreze. A mi smo uvijek bili samostalni. A eto i danas. Uvijek nas dijele na dugog reda. Ali mi se ne damo nikada, ne predajemo se. Jer Volaš su doselili nekih možda 1970. godine. Jer tako znači se, pošto čovjek živio u Volašima 100 godina, a koliko on zna da priča svoje te pripovjetke, znači tu je to 1970. godine, što mi znamo samo. Ha, ko zna kako je još i prije toga postavljeno. Jer Volaš su nisu baš na gradnom mjestu, mislim, prilično fino mjesto, visoravno, na granici ključa, putovi su nam ukršteni na sve strane, imamo, ali omladno nam se naseljava. Nekada smo imali veliko selo, To je bilo omladine puno, puno svega, a danas, kako vidite, ima nas starije, i mladije, i tako da se nika. Onda da nam dolazi stalno. Uvijek imamo je. Ali, šta je tu je? Moramo se pokoriti našome dosadašnjome promete koji nemamo baš tako zaposlenje našeg naroda, školovanja, daleko smo malo od puta, zabačeni smo malo od te naše vlasti i tako. A izdržat ćemo mi to sve. Vrati se na naša domovina. I sve će to biti u redu. Šta da vam pričam dalje? Mi smo, Volaši, uvijek bili čuveni narod. Putovi su nas prištavali svi, prolazili kroz nas, čitavu Donje i Gornje Ratkovo za ključ. Ali, šta je tu je?